Kažu, jednom ko proba BMW-a da vozi, nikad ne sjeda više u drugo auto. I to ima, tu ima istine, iskreno, buraz. Ja sam mislio da je to šuplja, ali bogam ljudi, to nije normalno, ne znam. Ti u to auto kad provozaš, brate, ti bi svako pored auto smeće, majke. A fazon je rane, a ja bi volio naprijed sljedeći auto da mi bude Audi neki. Ja ne znam kako ću to prevazići, brate, da kupim Audija nekog pored BMW-a. Bogam.